Dragi vjernici, cijenjeni posjetitelji, na početku večerašnjeg koncerta pozdravljam vas i izražavam dobrodošlicu u ime mješovite pjevačke skupine Lovor Udar Korana Slunja. Večerašnji koncert nastavak je koncerata koji su nastali iz radionice Pučke vokalne tradicije Slunjskog kraja pod vodstvom doktora znanosti Joška Ćalete. Večerašnjim koncertom želimo vam pokazati bogati marijanski vokalni izričaj Slunjskog kraja kao važan segment kulturne baštine. Ujedno, ovim napjevima želimo vam prenijeti vjernučku poruku koju je narod njegovao, čuvao i prenosio stoljećima. Uživajte u večerašnjem koncertu. Bye.
Mješovita pjevačka skupina Lovor Buda Kora na Slunj za večerašnji koncert pripremila je 10 pučkih marijanskih napjeva koji se pjevaju u Slunjskom kraju, njegovoj bližoj i daljoj okolici, u obradi već spomenutog profesora Joška Čalajte. Svi slunjski napjevi zabilježeni su sa CD-a Kordonski uskrs, korizmeni i uskrsni napjevi kod Duna i uz pomoć kazivačice tete Katice Ivšići. Večerašnji koncert započeli smo sa tri pjesme. Gospi Slunjskoj, za koje je tekst napisao magistar farmacije Dragan Hazler, a glazbu profesor Joško Čaleta. Druga je bila Majko draga Djevo Sveta, koju je napisao svećenik Isusovac iz Klane kod Rijeke. Treća u slavu Božje Majke, koja je tijekom istraživanja pučkih marijanskih napjeva zapisana i tonski zabilježena kod kazivačice gospođe Anke Punčić u Cvitoviću. S razlogom smo ovaj koncert održali danas uoči Male Gospe, koja se u Slunjskoj župi slavi od davnina. U kalendaru blagdan Male Gospe je uvijek 8. rujna. Zove se tako budući da se slavi Mala Marija, spomendan Marijina rođenja, za razliku od Velike Gospe, blagdana Marijina uznesenja na nebo 15. kolovoza. Blagdan Male Gospe ima svoje početke u Jeruzalemu u 5. stoljeću. Tada je naime na mjestu gdje je prema predaji stajala Marijina rodna kuća, sagrađena crkva u čast Svetoj Ani, Marijinoj majci koja ju je porodila oko 20. godine prije Krista. Kao spomen na ovu posvetu razvio se blagdan u čast Male Gospe, najprije na kršćanskom istoku, a od 7. stoljeća i na zapadu. Za crkveni kalendar je karakteristično da se za kalendarske spomendane svetaca uzima njihov rođendan za nebo, to jest njihov smrtni dan. U tri slučaja se naprotiv kao blagdan slavi na početak zemaljskog života. Isusovo rođenje na Božić, rođenje Ivana Krstitelja 24. lipnja i Marijino rođenje Mala Gospa 8. rujna. Drugim blagdanom slavi se i završetak njihova zemaljskog života. To je prije svega zbog zasebne uloge koje su Božjem dijelu spasenja imale ove tri osobe. Davna latinska izreka to ovako sažima. Ivan je bio zvijezda, Marija jutarnja zora, Kristovo rođenje, sunčev izlazak. Iako je Mala Gospa manji blagdan, ne zapovjeda, vrlo je drag Bogu. Toga dana mnogi hodočaste Marijanska svetišta ili barem na misu u najbližu crkvu. Mala Gospa donosi jesen, pa se u Bogu kaže Gospa mala, jesen prava. O Maloj Gospi se lastovice skupljaju za odlazak. U Bogu je riječ da ih Marija odvodi u tople krajeve, kao što ih i vraća na proljetni Marijanski blagdan, blagovijest 25. ožujka. Poslušajmo i sljedeći blok Marijanskih pjesama u izvedbi mješovite pjevačke skupine Lovor. Veseli se o Mario, uskrsna pjesma iz Slunja, o Mila Majko Nebeska, također iz Slunja, Mario o Nado Ljudi, pokazivačici gospođe Anki Bunčici iz Svitovića i Da sam sitna ljubica sa područja Tomija. Oh!
Marija, moliteljica, zagovornica i posrednica, prisutna je kroz svu povijest crkve, u svakom vremenu i razdoblju. Osobito u kriznim vremenima, sve do naših dana, kršćani se molitvom, postom, pokorom, pjesmom, zavjetima, hodočašćem brojna Marijina svetišta širom svijeta, traže utječu Mariji, svoje nebeskoj majici. Mole za njezinu pomoć u svojim nevoljama, njezin moćni zagovor od Boga. Ova se marijanska vjera crkve, ovo kršćansko pouzdanje i pobožnost prema majici Mariji, ovo jako iskustvo Marijine pomoći i moćne zaštite u svim opasnostima, u prošlosti i sadašnjosti, snažno očituje na prvom mjestu u službenoj molitvi crkve liturgije. Snažno očituje na prvom mjestu u službenoj molitvi crkve u liturgijskoj molitvi, koja je siguran i neprevarljiv iskaz onoga što crkva vjeruje i što ispovjeda. Iz tog liturgijskog vrela potekla je zdrava kršćanska pobožnost prema Mariji. Jednako tako i pobožna kršćanska marijanska umjetnost. Od uvijek crkva misli, moli i pjeva slaveći Boga s Marijom. Prva duhovska devetnica s Marijom u crkvi ne prestaje. Svi puci i jezici slave Boga s Marijom i slave Marijom. Cilj marijanskih pučkih napjeva je približiti puku, urezati u njegovo srce i dušu crkveni nauku Marije. To jest marijološke istine utkati u pučki vers i strof, da se lako pamte, čuvaju i dalje prenose. Dobra je pučka kateheza o Mariji, trajna je neodoljiva propovjed, živi spomenik vjere i ljubavi i najvišeg dužnog poštovanja prema onoj po kojoj je Bog postao čovjekom, radi nas i radi našega spasenja. Napokon, marijanska pučka pjesma trajna je, oduševljena, nikad do kraja ispjevana molitva Mariji, Majci Božoj, vapaj u nevolji i žarko utjecanje Bogu po njezinu moćnom zagovoru. Najavit ću i posljednje tri pjesme večeras, pjesme pod nazivom Danak svaki Božoj Majici, Kraljice mira i Kraljice neba raduj se. Prve dvije su zabilježene sa CD-a Kuda Lađevčani Lađevac, svjetovna i crkvena glazba lađevačkog kraja, a treća je uskrsna pjesma. Moćnu svojom će nam
Zahvaljujem svima na podršci koji ste nam unatoč koroni dali svojim dolaskom na koncert u ovolikom broju. Vaša brojnost je pokazatelj kako smo na pravom putu, a ujedno i ohrabrenje da s novim projektima taj put i nastavimo. Hvala i velečasnom Mili Peciću koji nam je omogućio da koncert održimo u ovoj prelijepoj crkvi. A ujedno ga kao domaćina molim da nam se obrati. Evo, zahvaljujem maestru i ovim mladim pjevačima koji su nas poveli u glazbene visine. Odnosno, duša nam je poletila u visine. Zahvaljujemo. Pa, ko pjeva, taj dva put moli. Pjesma je u crkvi, prati od početaka. Pučko pjevanje, marijanske pjesme, božićne, može koliko bogatstvo je pohranjeno u crkvenoj glazbi. A evo, vi ste nam večeras pružili jedan marijanske napjeve koji žive u narodu. Neke ste prepoznali ovdje, ma sami ste pjevušili, vidim. Neke nismo čuli, pjevaju se drugdje. Koliko još ima pjesama i marijanske koje nismo čuli, ali hvala Bogu za to, evo, zahvaljujem što smo doznali neke pjesme koje se drugdje pjevaju, koje su veličanstvene, pa što možemo drugo reći nego zahvaljujemo svima našima pjevačicama, našemu zboru i maestru i nek nas opet razvesele drugom prilikom ovakvim pjevanjem.